Smatrate li da se danas u obrazovanju previše pozornosti polaže na činjenice, a premalo primjerice na kreativnost ili emocionalno zadovoljstvo, svoje dijete možete upisati u neku od alternativnih škola. No za sada u Hrvatskoj to si mogu priuštiti samo imućnije obitelji. Valdorfska škola u Zagrebu radi 15 godina zahvaljujući entuzijazmu učitelja i roditelja. Smatra se idealnim da valdorfsko obrazovanje počne u predškolskoj dobi i nastavi se tijekom 12 razreda. Njegovi se učinci naime najbolje vide na duge staze. We try to harmonize the children, so it is not only head orientated, it is not only the intellect we want to improve, but also heart means more social ability and the ability to do something with their hand. And if we are successful with it, then our children, our ex-student, they can do anything in the world. And of course the children are different. Not all, it is not necessary that all becomes doctors. Each child is an individual child, and we hope they will find their way according to their own personality. Ako je cilj odgojiti samopouzdane, svestrane, motivirane i kreativne mlade ljude, nastava se ne može ponajprije temeljiti na intelektualnom razvoju. Jednako važnu ulogu u tome imaju i tjelesna aktivnost, umjetnost ili obrt. Nastava obrta od 5. do 8. razreda želi zapravo naučiti raditi, ono što bi se reklo skraćeno. Naravno, tu se nešto lijepo dešava. Oni zadani zadatak polako mogu predvidjeti u vremenu. To znači jedno realno vrijeme. Mi svi govorimo da djeca danas žive u jednom filmskom vremenu, dakle jednom virtualnom vremenu koji ih udaljuje od praktičnih stvari. A ove vještine koje oni ovdje stiču, one zapravo ostanu u njima i oni mogu na njima graditi bilo koju kasnije djelatnost kojom će se baviti. Mi u stvari nudimo onoliko znanja koliko je potrebno i na način koliko je potrebno da dijete razvije interes i volju da samo dalje napreduje. Dakle, smatramo da nije dobro puniti glavu, dakle, činjenicama samo zato da bi one stajale negdje kao zlatne poluge koje onda se mogu tako otvoriti i pokazati. Ja znam ovo ili ja znam ono. Nego da to znanje u stvari djeluje dublje, kao što smo vidjeli sada u ovom prikazu ovog muzičkog komada, da to znanje proizvede nekakvu sjeme za budućnost, gdje će to dijete u budućnosti se moći osloniti na sposobnosti koje je steklo i iskoristiti. Mi ne znamo kada će ono njih iskoristiti. Dakle, to je nekakvo obrazovanje na dugi rok. Kreativnost se ne vježba samo u sklopu umjetnosti. Matematika ili povijest, koje se uče u valdorfskim školama, jednake su kao u državnima, no djeca ih svladavaju na drugačiji način. Prvo što je različito, da se ta povijest obrađuje 3 do 4 tjedna. Toliko dugo koliko su djeca željna tog sadržaja. Dakle, ne ide jednom ili 2 puta tjedno kao u državnoj školi, nego svaki dan u toku 3 do 4 tjedna, prva 2 sata. To se zove glavna nastava. Onda drugo što je različito, radi se na drugčiji način. Mi nemamo udžbenike, nemamo knjige, nego ja ispričam djeci priču, prvo počne sa pričom, tako da se oni mogu saživiti sa temom, da ju mogu osjetiti, da se mogu s njom dobro povezati. Nakon toga o tom razgovaramo ili nešto radimo i na kraju se zapisuje. Dakle, to je za sve epohe i za svaki predmet taj trokorak. Dakle, prvo se nešto doživi, nakon toga se javljaju pitanja, diskusija i na kraju dolazi zaključak. Dakle, nije prvo zaključak, mi ćemo danas djecu učiti to i to, nego prvo nešto isprobati, doživjeti, proći kroz iskustvo i onda tek zaključak zapisati. U Hrvatskoj postoje 2 valdorfske osnovne škole, u Zagrebu i Rijeci. Srednje za sada nema. Učenici iz valdorfskih škola u prve 2 godine postižu jednako dobre rezultate kao i oni koji su završili državnu školu.
U druge 2 godine i nešto bolje, tvrde valdorfski pedagozi. Programi državnih i alternativnih škola pred zakonom su istovrijedni, ali ne i njihovo financiranje. Članak koji ih je u tome nakratko izjednačio izbrisan je nakon nepunih godinu dana, prije nego što se počeo provoditi.